može sam bosanski Chuck Norris. Smeta mi sunce, ide mi u oči. Ja, diktator Despacito, osvojit ću cijeli svijet! Moram zaustaviti treći svjetski rat. Napred, đubradi jedna! Napunite to, debelo prase! Moram oboriti avione svojim telećim pogledima. Kako ste vi glupi krenuli tenkom na Chuck Norrisa? Što si pljucao si? Stanite! Stop! Hajde da pregovaramo ko pravi muškarci! Ja nisam muškarac, ja sam Chuck Norris. Zaustavio sam je da osvojim čitav svijet. Daću ti 20 miliona srpskih dinara i 1000 kuna i 20 maraka. Ako ostaviš mene i moju vojsku na miru. Moja duša nije na prodaju, ali tijelo jest. Ako ima koja dama da me hranila mjesec dana, možem se javiti u Hollywoodu, a može me potražiti u Banja Luci na stočnoj pijaci, gdje se prodaju bikovi, tu sam ja. U znak moje kapitulacije ja ti poklanjam Despacito burek. Ovo nije burek! Ovo je sinica! Dođite na premijere filma YouTube Ratovi, Čapljina 22. srijeda, kino Mogorjelo u 19:00. Narodno sveučilište Livno, 21.2. četvrtak u 19:00, vidimo se. Široki Brijeg, 22.2. Kino Borak u 19 sati u petak. Vidimo se!